Ove godine obilježeno je 100 godina zrakoplovstva u Hrvatskoj. I dok su sve oči bile uperene u repliku prvoga zrakoplova, mnogi ni ne slute da svakoga dana koristimo neki od penkalinih izuma. Termofor, rotirajuća četkica za zube, insekticid, deterđent za rublje, mehanička olovka, džepna električna svjetiljka, preparat za impregniranje željezničkih pragova, samo su neki od brojnih izuma Eduarda Penkale. Taj je inovator poljsko-nizozemsko-slovačkog podrijetla koji je došavši u Hrvatsku svoje ime kroatizirao u Slavoljub, s dolaskom u Zagreb započela i njegova velika karijera koja obuhvaća 80 izuma. Ova velika brojka još je važnija uzme li se u obzir da je živio tek 51 godinu. Jedan od najznačajnijih izumitelja s početka 20. stoljeća, Eduard Penkala, sa svojom suprugom Emilijom doselio se u Zagreb 1900. Mladi bračni par nastanio se upravo ovdje, gdje je Penkala uredio i malu radionicu u kojoj je nastala, sad već kultna, prva mehanička olovka. Automatska mehanička olovka koju je Penkala patentirao 24. siječnja 1906. značila je pravu revoluciju. Nije ju naime trebalo šiljiti, te je uvijek imala istu duljinu, a njezina jednostavnost i danas fascinira. Vrlo je jednostavnog principa pisanja. Sastoji se od plastičnog učišta, jedne metalne cjevčice. Unutar te metalne cjevčice smještena je jedna iglica na vrhu koje se nalazi mala opruga. Ta iglica smještena u ovom metalnom kučištu, sa čije donje strane se umeće ovako jedna tanka grafitna mina. Ta metalna cjevčica stavlja se u to plastično kučište, a grafitna mina, da bi izašla iz tog kučišta, iz te cjevčice, aktivira se jednostavnim pritiskom o podlogu. I na taj način iz cjevčice je ova opruga istisnula minu koju može se dalje onda pisati. I on je prijavio to kao patent i na osnovu 10 uzoraka te prve patentne olovke koje je poslao u širom Europe, on je dobio prvu narudžbu na nekih 100.000 olovaka. Zbog velike potražnje radionica na današnjem Tomislavovom trgu postala je premalena, te se proizvodnja seli najprije u Prašku ulicu, a zatim i u Branimirovu. Iz perspektive današnjeg radnog okruženja gotovo je nezamislivo da je prije nešto manje od 100 godina u nas postojala tvornica koja imala dječji vrtić, bazen, restoran i nogometni klub. Da je tvornica bila ovdje, a jedan od njezinih vlasnika bio je Slavoljub Penkala. Od početnih 300 tvornica je ubrzo zapošljavala 800 radnika i u svoje vrijeme bila jedna od najvećih tvornica pisaćeg pribora u svijetu. Ovdje su se, osim usavršenih nalip pera i olovki, proizvodili i ostali Penkalini izumi. Među ostalim, insekticid Krepax, plavilo za rublje, poboljšane gramofonske ploče. Jedan od njegovih izuma, a bilo ih je više od 80, bio je i prvi hrvatski avion, čija ideja ovom inače kemičaru po struci sinula dok je promatrao leptir Neptis Lucilu. Karakterističan je upravo bio po tome što on nije imao niti jednu vertikalnu površinu. Dakle, sve su bile horizontalne. Upravo na taj način je on otklonio udare bočnog vjetra, na taj način riješivši sam avion. Prvi povijesni let zbio se 23. lipnja 1910. s vježbališta na Črnomercu. U razmacima avion je dosezao visinu i do 5 metara i duljinu od nekoliko desetaka metara, a njegov prvi pilot bio je Dragutin Novak. Novak i Penkala su učili jedan od drugoga, a iskušavali su ono što su zamislili u teoriju na papirima i nacrtima, iskušavali su to na ovoj probnoj pisti na Črnomercu. Možete misliti kako je to bilo suludo, hrabro, nevjerovatno, mislim. I da je na kraju uspio. S obzirom na to da je bio drugačiji od svih ostalih zrakoplova tog doba, za ovaj Penkalin izum javnost nije imala razumijevanja, pa se tako financirao od svojih ostalih izuma. On je odustao, ali ne zbog toga što jednostavno i financijska sredstva nisu mu dozvoljavala da kupi jači motor
gdje je bio 25 konjskih snaga, odnosno to je nekih 18,4 kW, on je jednostavno odustao zato što je on nije više vidio neko novo revolucionarno rješenje koje on kao osoba može dati. Nakon 100 godina Penkalin avion ponovno je spreman za let i to zahvaljujući entuzijastima koji na ovoj letjelici rade posljednje 4 godine. Zbog sigurnosnih razloga, a i novih saznanja, ovaj se avion nešto razlikuje od Penkalina. Najvažnija stvar je bila da svakom avionu težište mora biti na određenom mjestu, a znanje prije 100 godina o tome je bilo vrlo različito i dosta nesigurno. Dakle, tu smo mi na pravom mjestu i zato trup izgleda malo drukčiji. Nos je dulji, a inače dužina trupa je praktički ista. Raspon krila je jednaki. Rad konstruktora dodatno je bio otežan jer nacrti Penkalina aviona ne postoje. Stoga je sve radio po starim fotografijama. Prema Cvjetkovićevim nacrtima, Ivanček je krenuo u izradu koja je trajala 14 mjeseci. Zahtjevna? Nije bila zahtjevna. Ako znadete šta radite, ako imate dobre nacrte, onda posao ide. Jezda ga je bilo puno. U početku se je radilo u radionicama, a kasnije kad je postalo tako veliko, onda smo morali doći ovdje u hangar. Kraj lipnja označio je kraj izgradnje novog Penkalina aviona i njegovu spremnost da se vine u visine. Govoriti o letu tu je još nemoguće govoriti o letu. Let će biti tekom u stvarnom smislu obavljen. Strah. Mislim da tu ne treba uopće govoriti o strahu, jednom realnom oprezu, da tako u odnosu na ispitivanje jedne konstrukcije koja je nova. Kad sve bude spremno, dodaje Gabela, avion će se u zraku moći zadržati i do 3,5 sata, a letit će na visini do 3 km, te će se tako, zahvaljujući ovim veteranima, Penkala nakon 100 godina ponovno naći među oblacima. A ona druga Penkala, neki bi rekli prava Penkala, zahvaljujući Zagrebačkoj tvornici olovaka, već neko vrijeme svoje mjesto pronalazi među prstima. Iako nije riječ o onim mehaničkim olovkama i nalik perima, ovi ekskluzivni kompleti pisaćeg pribora nose ime Eduarda Slavoljuba Penkale i tako podsjećaju na velikog izumitelja koji je, kako je Izidor Kršnjavi u posmrtnom govoru rekao, ostavio svoje ime za vječnost.